uzročno-posljedična veza, gdje god su migranti, pojavljuje se i organizirani kriminal, lako zarađeni novac, i mi danas imamo na području Republike Hrvatske, odnosno prvenstveno na području Karlovačke županije, imamo veliki broj krijumčara ljudima. Ono što je više zabrinjavajuće, da je 70% populacije tih krijumčara, da su to strani državljani, koji čine kaznena djela na našem tlu. Znači, u Republici Hrvatskoj strani državljani čine kaznena djela. Meni bi trebalo pojačati operativno-taktičke mjere u drugom i u trećem prstanu po dubini, zaustaviti vozilo koje je u bijegu. Imamo jako puno slučajeva sada da krijumčari bježe, ne žele stati iz razumljivih razloga. Zaustaviti vozilo koje se kreće je vrlo teško. Specijalna policija MUP-a Republike Hrvatske, čiji sam ja bio pripadnik, i ljudi koji su uvijek u sustavu, koje sam osobno obučavao, su spremni za to, ali se ne koriste. Oni se koriste na granici, gdje jednostavno njihove znanja, njihove vještine ne dolaze do izražaja, umjesto da ih se koristi na konkretnim slučajevima. Imamo da je ono u nadležnosti Ministarstva unutarnjih poslova, odnosno granične policije. Postoji u zakonu stavka da se vojska može angažirati ukoliko je narušeno stanje sigurnosti i kod elementarnih nepogoda. Ako policija nema dovoljno resursa, onda se može angažirati vojska. To ne znači da će vojska biti sama na granici, policija će i dalje biti glavna. To se jedino može riješiti sa mješovitim ophodnjama, zato što vojska ne može dobiti policijske ovlasti i ne može provoditi neke radnje i mjere koje može policija.